Sjećam se točnog trenutka kada mi je srce prestalo kucati normalnim ritmom. Nije to bilo dramično zaustavljanje, ne. Bila je to suptilna promjena, kao kada prvi list počne padati s jesenjeg stabla i shvatiš da je ljeto zauvijek gotovo. Sjedila sam u svojoj kuhinji, onoj s pogledom na more koje se prostiralo ispod prozora poput plišanog pokrivača. Sunce je počelo tonuti iza hvara, stvarajući one nijanse narančaste i ružičaste koje nikad nisam mogla točno imenovati, a telefon u mojoj ruci odjednom je postao težak poput kamena. Mama, znaš kako je? Te riječi su se izlijevale iz slušalice, glatke i vježbane, poput riječi koje je ponavljala pred ogledalom prije nego što mi je nazvala. Poznavam svoju kćer. Poznajem svaki trzaj u njenom glasu. Svaki zastoj prije nego što izgovori nešto što zna da će me povrijediti. Rodila sam je prije 42 godine. Držala sam je dok je plakala kad joj je propao prvi ljubavni odnos. Financirala sam njeno školovanje u Zagrebu, pomogla joj kupiti prvi stan, čuvala njeno dijete dok je ona gradila karijeru. Znala sam da dolazi taj trenutak još prije nego što je bila pri kraju rečenice. Svekrva je napravila takve planove za svoj rođendan i ti znaš kako je Marin blizak s njom i jednostavno ne mogu. Ne mogu. Te dvije riječi su lebdjele između nas poput stakla koje se sprema raspući. Ne mogu doći na tvoj 68. rođendan, mama, jer svekrva, žena koju poznam 5 godina, za razliku od tebe koju poznajem cijelog života, ima planove. Razumijem, rekla sam, a moj glas je bio čudesno stabilan. Možda čak i previše stabilan. Možda je to bio prvi znak da se nešto u meni slomilo na način koji se ne može vratiti u prvotno stanje. Naravno da razumijem, Lucija. A razumjela sam. O Bože, kako sam dobro razumjela. Razumjela sam da sam ja, žena koja je radila 3 posla da bi njoj platila privatnu glazbenu školu. Žena koja je prodala majčine zlatne naušnice da bi platila njeno vjenčanje. Žena koja je tiho stajala po strani kad je trebala, a bila prisutna kad je zatrebala, sada postala opcija. Ne prioritet. Opcija. Znala sam da ćeš razumjeti. U njenom glasu sada je bila olakšanost, ta grozna, transparentna olakšanost. Možda možemo nešto drugo dogovoriti. Možda sljedeći vikend. Sljedeći vikend. Kao da je moj rođendan pomična svetkovina. Kao Uskrs koji svake godine pada na različit datum. Kao da 68 godina moga života može čekati dok ona rijesi važnije obaveze. Naravno, ponovo sam rekla. I čudno je kako ta riječ može sadržavati cijeli život razočaranja ako se izgovori ispravnim tonom. Samo mi javi kada ti odgovara. Nakon što smo prekinule vezu, ona s još jednom ispravkom, ja s jednostavnim hvala što si nazvala, dugo sam sjedila s telefonom u ruci. Kuhinja koja me okruživala bila je remek dijelo moderne arhitekture. Bijeli mramor uvezen iz Italije, aparati mijele koji su blistali u zalasku sunca, prozori od poda do stropa koji su uokvirivali Split poput slike. Ova kuća, ova divna kuća na Marajnu, vrijedila je 7 milijuna eura. Kupila sam je prošle godine, gotovinski, nakon što sam prodala tvrtku koju sam gradila 30 godina. Nitko nije znao. To je bila moja tajna, moj privatni trijumf nakon godina življenja u skromnom stanu u Splitu 3, nakon godina štednje, odricanja, prioritiziranja potreba svih drugih prije svojih. Svi su još mislili da živim u tom starom dvososobnom stanu na Blatinama, gdje sam odgojila Luciju, gdje sam šivala njene školske uniforme, jer nismo imali novca za nove, gdje sam kuhala jeftine grahove i riže, jer je meso bilo luksuz. Ali nisam im rekla. Zašto? Možda sam na neki način znala. Možda sam testirala nešto, čekala da vidim hoće li me voljeti bez znanja o novcu, bez sjaja ovog novog života. I sada sam dobila odgovor. Telefon je opet zazvonio. Na trenutak mi je srce poskočilo. Možda se predomislila, možda je shvatila koliko je to važno. Ali bilo je to samo obavještenje s moje banke o transakciji. Tehnologija. Uvijek prisutna, uvijek hladna,
uvijek pouzdana na način na koji ljudi više nisu. Ustala sam, a moja koljena su napravila onaj poznati zvuk koji dolazi s godinama. 68. To je čudan broj. Nije okrugla brojka poput 70, ali je dovoljno visok da te prisili suočiti se s činjenicom da vremena nema beskonačno. Koliko mi još ostaje? 10 godina. 20, ako imam sreće. I kako želim provesti to vrijeme, čekajući da se uklopi u rasporede drugih ljudi. Otišla sam do velikih staklenih vrata koja su vodila na terasu. To je bila moja omiljena stvar u cijeloj kući, ta terasa s pogledom koji je obuhvaćao cijeli grad, more, otoke u daljini. Stanovnici Splita bi platili fortune da bi mogli piti jutarnju kavu s ovim pogledom. A ja sam to imala. Sama. Bez ikoga da to podijeli sa mnom. I tu mi je sinula ideja. Nije došla kao munja, dramatično i iznenadno. Došla je polako, kao plima koja se penje, neizbježna i prirodna. Ako Lucija neće doći na moj rođendan. Zašto ne bih napravila proslavu koja će govoriti sama za sebe? Zašto ne bih pozvala ljude koji su stvarno cijenili moj doprinos? Ljude koji su me vidjeli kao osobu, ne kao bankomat ili dadilju? Zašto ne bih nakon svih ovih godina slavila sebe? Ali to nije bilo sve. Negdje duboko, u dijelu mene koji nisam htjela priznati, javila se i druga misao. Zašto ne bih im pokazala što sam postigla? Zašto ne bih im dala vidjeti da sam više od one iscrpljene žene koju su navikli zanemarivati? Bila je to sitna, možda čak i jeftina želja. Ali bila je moja. I prvi put u jako dugo vremena odlučila sam joj udovoljiti. Telefon je opet bio u mojoj ruci, ali ovaj put nisu to bile ruke koje drhte od bola. Bile su to ruke koje nešto planiraju, koje se pokreću s određenom namjerom. Počela sam pisati poruku organizatorici događanja, koju sam upoznala na jednoj humanitarnoj aukciji prije nekoliko mjeseci. Njeno ime je bilo Katarina i od nje je zračila ona vrsta profesionalne kompetentnosti koju sam uvijek cijenila. Katarina, Iva Marić ovdje. Imam poseban zahtjev. Dok sam tipkala, sunce je konačno kliznulo iza horizonta, ostavljajući nebo u onim dubokim tonovima plavog koji su izgledali gotovo crno. Lampice po gradu su se počele paliti jedna po jedna, poput malih žara nade u tami. Ili možda poput očiju koje gledaju, koje čekaju, koje će uskoro vidjeti nešto potpuno neočekivano. Nisam znala tada, dok sam sjedila u svojoj tajnoj vili s pogledom koji je dostupan samo najbogatilijima, dok sam planirala rođendansku proslavu koja će promijeniti sve, nisam znala koliko će duboke biti posljedice tog jednog jednostavnog izbora. Nisam znala da će jedna rođendanska proslava otkriti toliko toga što je bilo skriveno, toliko riječi neizgovorenih, toliko pretpostavki pogrešnih. Ali znala sam jedno, dosta mi je čekanja. Dosta mi je da budem nevidljiva u vlastitom životu. Vrijeme je bilo da me vide. Vrijeme je bilo da shvate. I ono što će vidjeti. Pa, to više nije bila njihova odluka. Bila je moja. Noć je prošla čudno sporo i brzo istovremeno. Kao što to biva kada radi brže od sata na zidu. Ležala sam u svojoj spavačoj sobi. Onoj s posteljom veličine king size, prekrivenom posteljinom od egipatskog pamuka, koji je bio tako mekan da se osjećao poput oblaka. I nije mi dolazilo san. Umjesto toga, gledala sam u strop gdje su sjenke palmi izvana plesale zahvaljujući vanjskoj rasvjeti, stvarajući pokrete koji su podsjećali na nečije ruke koje mašu uz Bogom. Koliko puta sam u životu rekla s Bogom stvarima, ljudima, snovima? Previše. Previše puta sam bila ona koja se prilagođava, koja popušta, koja razumije. Mama uvijek razumije. To je bila mantrama moje kćeri od njenih tinejdžerskih godina. I bila sam ponosna na to, tada. Mislila sam da to znači da sam dobra majka, fleksibilna, podrška. Nisam shvaćala da sam zapravo podučavala svoju kćer da me ne treba poštivati. Mobitel je blještao na noćnom ormariću. 3:47 ujutro. To su one sate kada su misli najgore, kada svi strahovi i sumnje postaju veći, kada prošlost dolazi u posjet bez najave. Uzela sam telefon,
znajući da ne bih trebala, ali neki impulsi su jači od razuma. Facebook, Instagram, prozori u živote koji se predstavljaju kao savršeni. I tamo, naravno, bio je post od Lucije. Objavljen prije 5 sati, što znači oko 10 uveče. Planiranje posebne proslave za najdražu svekrvu na svijetu. Tekst je bio prati s 3 fotografije. Lucija i njena svekrva Mirjana smiješeći se preko papira s planovima. Mirjana pokazujući nešto na tabletu i grupna slika koja je uključivala Marina, Lucijinog muža, i njihovog sina Lovre, mog 5-godišnjeg unuka kojeg sam vidjela zadnji put prije mjesec dana. Gledala sam te fotografije možda predugo, maybe tražeći u njima nešto što bi objasnilo, opravdalo, ublažilo. Ali što sam duže gledala, više sam vidjela. Lucijina kosa bila je svježe farbana, primijetila sam, to košta barem 600 kuna u onom salonu koji voli. Njeni nokti bili su savršeno napravljeni, vjerojatno gelni. Nosila je onaj novi Zara kaput koji sam vidjela u izlogu prošli tjedan za 1400 kuna. Na ruci joj je blistalo narukvica koju nisam prepoznala, vjerojatno novi poklon od Marina. Novac za sve to imali su. Vrijeme za svekrvu imali su. Za mene. Pa, za mene imali su žao mi je i sljedeći put. Lajkova je bilo 37. Komentara 15. Prolistala sam ih, mučeći sebe na način koji samo društvene mreže mogu omogućiti. Najbolja nevjesta na svijetu. Od Mirjanine prijateljice. Sretna Mirjana što te ima. Od nekog rođaka. Tako lijepo vidjeti obitelj koja cijeni jedni druge. Od jedne od Lucijinih kolegica. Obitelj koja cijeni jedni druge. Te riječi su se zarivale poput noža između rebara. Jesam li ja bila dio te obitelji? Ili sam bila pješčana tvorba, poput onih što djeca grade na plaži, važna dok je potrebna, zaboravljena čim plima dođe. Zatvorila sam aplikaciju, ali nije pomoglo. Šteta je već bila napravljena, slike urezane u memoriju. Htjela sam biti veća osoba, osoba koja razumije da mladi ljudi imaju svoje živote, svoje prioritete. Ali u 3 ujutro, sama u kući koja vrijedi milijune, jedino što sam osjećala bilo je nevjerojatno, duboko, sveobuhvatno zanemarivanje. Telefon je opet zavibrirao, ali ovaj put bio je to e-mail. Katarina, organizatorica. Poštovana Ivo, hvala na brzom odgovoru. Da potvrdim detalje kako smo razgovarale telefonom. Datum. 15. rujna. Vaš rođendan. Vrijeme. 19:00. Lokacija. Vaša rezidencija na Marajnu gosti. 40-50 osoba. Listu ćete mi poslati sutra. Catering. Premium opcija. Morski plodovi. Dalmatinska kuhinja. Vegetarijanske opcije. Vino. Selection iz vaše kolekcije. Plus dodatna korespondiranja vina glazba. Kvartet za večeru. DJ za kasnije rasvjeta. Puna terasa setup. Ambient lighting fotografija. Profesionalni fotograf. Dodatno. Valet parking, security za ulaz. Ukupan budžet. 120,00 čakani. Je li sve u redu? Trebam li što prilagoditi? Srdačno, Katarina. 120.000 kuna. Za jednu noć. Za jedan rođendan. Prije godinu dana bi me ta brojka izbacila iz ravnoteže, natjerala da preispitam sve. Ali sada. Sada sam gledala tu brojku i osjećala samo hladnu, čistu jasnoću. Potrošila sam više od toga na Lucino vjenčanje. Potrošila sam više od toga pomažući im s uplatom za stan. Potrošila sam 40 godina troše na sve osim na sebe. Savršeno je, napisala sam nazad. Samo jedan dodatak. Želim da pozivnice budu posebne. Ručno isporučene, elegantan paper sa svim detaljima lokacije. Neka izgleda važno. Neka izgleda nepogrešivo. Poslala sam e-mail i osjetila kako nešto u meni sjeda na svoje mjesto. To nije bila osveta. Morala sam to sebi ponoviti. Nije bila osveta. Bio je to. Korekcija kursa. Bio je to način da podignemo gledalo i natjeram ljude da vide što su previdjeli. Svjetlo je počelo mijenjati kvalitetu izvan prozora, ta sitna siva koja dolazi prije zore. Negdje u gradu, pekari su već palili peći,
Ribare je već bili vani, povlačeći mreže. Grad se budio, spreman na još jedan dan, nesvjestan da se u jednoj vili na brijegu jedna žena odlučila prestat biti nevidljiva. Ustala sam iz kreveta, a moje tijelo je protestiralo. 68 godina ne prašta dugih noći bez sna. Ali je bio oštar, fokusiran. Prošla sam kroz kuću, palilazim svjetla dok sam išla, pretvarajući sjenke u poznate oblike. Svaka soba je bila puna stvari koje sam pažljivo birala, umjetnina koju sam kupovala s nagradama koje sam dobila u svom poslu. Namještaja koji je predstavljao ukus, koji nisam imala priliku izraziti dok sam žive u tom malom stanu. Kad sam stigla do svoje radne sobe, jer naravno da imam radnu sobu, nešto što bi prije 10 godina bilo nezamislivo, otvorila sam laptop i počela pisati listu. Lista gostiju. To je trebalo biti strateško. Nije moglo biti samo nasumično skupljanje ljudi. Prvo su došli poslovni kontakti. Ljudi s kojima sam radila tijekom godina dok sam gradila svoju tvrtku. Import-eksport tekstila, koji se proširio u dizajnerske proizvode. Darko Petrović, koji mi je dao prvi veliki ugovor kada nitko drugi nije htio riskirati s malom jednom ženom vlasnicom. Ana Lučić, koja me naučila pregovarati kao da mislim što vride stvari, nešto mislim da zaslužujem. Marko i Helena Kovač, par koji je ulagao u moju tvrtku kada su banke odbijale. Zatim prijatelji, oni pravi, oni koji su ostali nakon što sam se razvela, oni koji su slušali moje plaće u 2 ujutro kada nisam bila sigurna da li mogu platiti stanarinu, oni koji su slavili sa mnom kada je prvi veliki čaket došao. I onda, nakon svakog pojedinačnog imena, dodala sam i one koji su me povrijedili svojim zanemarivanjem. Lucija, naravno, Marin, njen muž, čak i Mirjana, svekrva koja je nekako postala prioritet nad biološkom majkom. I oni trebaju vidjeti. Trebaju razumjeti što su propustili dok su bili zaokupljeni svojim važnim životima. Ali najveći dodatak na listi bio je posljednji. Napisala sam ga polako, svjesna težine odluke. Ivica Jurić, moj bivši muž, Lucijin otac. Čovjek koji me ostavio kad je Lucija imala 10 godina jer je trebao pronaći sebe. Pronašao je sebe u naručju mlađe žene, naravno, ali to je druga priča. Ivica koji nije platio alimentaciju redovno. Ivica koji je propuštao Lucijine rođendane. Ivica koji se pojavio na njenom vjenčanju kao da je bio otac godine. Zašto ga pozvati? Možda jer sam znala da će moja transformacija biti najšokantnija njemu. Zadnji put kada me vidio, bila sam iscrpljena žena koja je radila 2 posla da bi podmirila ono što on nije platio. Vidio me je kao neuspjeh, kao teret od kojeg je pobjegao. I sada. Sada će vidjeti ženu koja je napravila više od njega ikad, ženu koja ima više, postizala više, vrijedi više na svaki način koji se može izmjeriti. Ah, da. Sada priznajem. Možda je tu bila mala, sitna nit osvete. Možda. Ali zar osveta nije slatka kada je zaslužena? Sunce je sada potpuno izašlo, zlatno svjetlo šireći se preko mora. Izašla sam na terasu s šalicom kave, espres od zrna koje su tražila poseban aparat od 15.000 kuna, ali koji su davala kavu koja je bila kao tekuća svila. Grad ispod bio je se budila, promet se počeo gomilati na Jadranskoj magistrali, trajekti su se kretali prema otocima. Negdje tamo dolje, u nekom običnom stanu, moja kći se vjerojatno budila, pripremala se za svoj dan, potpuno nesvjesna oluje koja se spremala. Negdje tamo dolje, ljudi koji su me podcijenili nastavili su svoje živote, misliving da me poznaju, misleći da razumiju tko sam. Ali nisu. Nisu imali pojma. I za 14 dana, na mom rođendanu, naučiti će. Svi će naučiti. Pila sam svoju kavu polako, uživajući u pogledu, u tišini, u perfektnom trenutku prije nego što se sve promijeni. Jer uskoro, vrlo uskoro, više ništa neće biti isto. I najbliža stvar, to više nije me plašilo. Osjećala sam se slobodnom. Iduća 2 dana bila su vrtlog organizacije koja bi učinila bilo koju vojnu operaciju stidljivom. Katarina je bila čudesno efikasna. Pozivi su dolazili u redovnim intervalima, potvrde su stizale,
Sve se kliknulo na mjesto kao dobro podmazani sat. Sjedila sam u svojoj radnoj sobi. Sobi s pogledom na more, koju sam dizajnirala sa zrcajima postavinim, tako da uvijek vidim vodu, bez obzira kamo se okrenem. I pregledavala detalje. Pozivnice su bile remek djelo. Krim boja papira, teškog s ručno reljefnim rubom. Tekst pisan kaligrafijom, koja je koštala 200 kuna po kartici, ali vrijedi svaki lipa. Čast nam je pozvati vas na proslavu 68. Rođendana Ive Marić Rujna, 2023. 19:00 sati Vila Marević. Marijan 47 Split Cocktail Dress, formal RSVP do 10. rujna. Plisa 385 91 XXXXXXXX šjera adresa. To je bio key. Vila Marević, ime koje sam dala svojoj kući, spoj mojeg prezimena i planine koja dominira Splitom, bila je na prestigioznoj lokaciji koju svi u Splitu poznaju. Oni koji se razumiju u nekretnine odmah će proračunati vrijednost. Oni koji prate tko živi, gdje odmah će shvatiti status. Pozivnice će biti dostavljene kurirom u ljubikastim kovertama. Katarina mi je objasnila preko telefona. Svaka s malom belom ružom priloženom. Elegantno, ali nedvosmisleno. Ljudi će znati da je ovo posebno prije nego što je otvore. Savršeno, rekla sam, gledajući kroz prozor, gdje je barka netko valjano bio porijekla kursem prema Braču. I za catering, jeste li potvrdili jelovnik? Jesam. Počinjemo s kanapea od dagnje i smokava, zatim karpačio od tuna s tartufima, risotto s škampima i šafranom, pečena srdela na dalmatinski način i za glavni pleter, izbor između peka lamb i šarma. Vegetarijanske opcije uključuju primjerke od vrhunskih lokalnih proizvođača. Desert će biti rustična verza savršene torte s lavandom i voćem sa vašeg vrta. Moj vrt, još jedan detalj koji će biti šok. Imala sam vrt, ne mali balkonski s nekoliko saksija, već pravi razastveni vrt s voćkama, biljem, čak i malim vinogradom. Platila sam hortikulturista da ga održava i proizvodi su bili spektakularni. I vino, pitala sam. Vaša kolekcija je impresivna, Ivo. Plavac sa Hvara, pošip s Korčule, čak i ta boca dingač iz 2005. Dodala sam nekoliko međunarodnih izbora za raznolikost, ali fokus je na dalmatinskim vinima. Priča koju želimo ispričati je lokalno, ali luksuzno. Lokalno, ali luksuzno. Savršena mantra za večer koja će redefinirati kako me ljudi vide. Dok je Katarina nastavila s detaljima, broj kelners, vrsta žakla za vino, raspored za parking, moje misli su odlutale prema dosad neizgovorene. Lucija još nije nazvala. 3 dana su prošla od njenog prvog poziva. 3 dana u kojima sam čekala, ne čekala, nadala se, da će možda nazvati opet, možda izvini, možda kaže da je predomislila. Ali tišina je bila glasan. Otvorila sam naš WhatsApp razgovor. Zadnja poruka bila je moja, poslana 2 dana prije rođendana koji je odbila. Razumijem, draga, uživaj u proslave s svekrvom. Srce emoji. Čak i sada, čak i dok sam planirala rođendan koji će joj pokazati koliko je pogriješila, nije mogla ne dodati to srce. To nije bila slabost, rekla sam sebi. Bila je to navika. 42 godine navike voljenja nekog tko možda ne voli jednako nazad. Ivo, jeste li još tu? Katarinin glas me vratio u sadašnjost. Jesam, oprosti. Samo. Razmišljam. O čemu, ako smijem pitati? Bilo je nešto u Katarininim tonu, neznatiželjna već. Suočutljiva. Možda je radila puno ovakvih događaja. Možda je vidjela puno žena mog doba koje pokušavaju osvrut svoje vrijednosti nakon godina davanja. Razmišljam, rekla sam polako, o tome kako ljudi provode cijeli život čineći pretpostavke o drugima. Pretpostavljaju da znaju tko si, što možeš, što zaslužuješ. I toliko je lakše njih ostaviti u tim pretpostavkama, zar ne? Lakše je biti ono što očekuju, nego pokazati tko zaista jesi. A sada, pitala je Katarina tiho. Sada sam umorna od lakih rješenja. Tišina na drugoj strani, zatim, mislim da će biti zapanjenački večer, Ivo, za vas i za sve goste. Nakon što smo završili poziv, ostala sam sjediti u svojoj stolici,
prsti počivajući na laptop tipkovnici. E-mail od Lucije bio je nestižen. Banalni vesti o Lovri, o poslu, o planovima za sljedeći mjesec. Ništa o mom rođendanu. Ništa o njenoj absence. Kao da je to bilo toliko nebitan da nije zasluženo ni spomen. Ali jedan e-mail je bio stigao, neočekivano. Od Email Protected. Tema. Pozivnica. Iva, začuđen sam primio pozivnicu na tvoj rođendan. Nisam očekivao. Pa, bilo kakve kontakt nakon svega. Dosta li si sigurna da želiš da dođem? Ne želim praviti nelagodu, posebno za Luciju. Ali ako je ponuda istinita, dolažujem. Uvijek sam se pitao kako si. Ivica. Uvijek sam se pitao kako si. Te riječi su me načinile da se smijem. Gorko, kratko, ali autentično. Nakon 28 godina minimalnog kontakta, nakon godina neproliko plaćenih alimentacija, nakon što me ostavio kada mi je bilo najpotrebnije, sada se pita kako sam. Pa pokazati ću mu. Pokazati ću im svima. Odgovorila sam kratko. Ponuda je istinita. Vidimo se 15. Zatvorila sam laptop i ustala, hodajući prema velikim prozorima. Izvan, sunce je bilo visoko na nebu. More je blistalo kao rastrinjeni dijamanti. Negdje tamo dol, običan život se nastavio. Ljudi u tramvajima, djeca u školama, trgovine koje se otvaraju i zatvaraju, beskrajni ritam svakodnevice. Ali ovdje gore, u ovoj vili koju nitko nije znao postojanje, planirala sam event koji će prekinuti taj ritam, barem za večer, barem za ljude koje sam pozvala. Još 10 dana. 10 dana do mog rođendana. 10 dana do otkrića. Mobitel zavibrirao. Poruka od Katarine. 37 potvrđenih dolazaka od 45 pozivnica. Ljudi su uzbuđeni. 37. Uključujući Luciju? Provjerit sam listu. Da, njen RSVP je stigao. Naravno da je. Kako može odbiti rođendan što uključuje kurir dostavljena pozivnica i misteriozne adrese? Kako može odbiti čiste znatiželje? Ali još mi nije nazvala. To što je potvrdila dolazak nije učinila na način da uključuje razgovor s majkom. Jednostavno je potvrdila prisutnost, kao da je to poslovni sastanak. Možda je to bio, na neki način. Možda je cijela moj život s njom bio poslovni sastanak, transakcija gdje sam ja uvijek davala, a ona uvijek uzimala i oboje smo pretveljale da je to ljubav. Ne, to nije pravedeno. Voljela sam svoju kćer. Volim je još uvijek, unatoč svemu. Možda je to problem. Možda sam voljela toliko da sam joj dozvoljeno da me ne vole jednako nazad. Ali tu večer, za 10 dana, neće biti više o ljubavi ili nedostatku ljubavi. Bit će o truth, o showing, o finished being invisible. Vratila sam se radnoj sobi i otvorila drawer u kojem sam držala posebne predmete. Tu, u elegant case, bio je dokument koji sam dobila prošli tjedan. Vlasnički list za vilu. Moj ime, moj potpis, moj aset. Vrijednost procušena 7 milijuna eura. Stavila sam ruku na taj dokument, osjećajući težinu papira pod prstima. Uskoro, šapnula sam praznoj sobi. Uskoro će znati. I more ispod je nastavilo blistati, ravnodušnije prema mojim planovima, ali nekako također i svjedok. Svjedok transformacija, svjedok pravde koja je dolazi, svjedok žene koja je konačno odlučila da zaslužuje biti viđena. 7. dan prije rođendana dogodilo se nešto neočekivano. Bila sam u gradu, rijetko sam išla u stari Split centar, otkad sam se preselila na Marjan, djelomično, jer se nisam htjela sukobiti slučajno s ljudima koji su me znali prije. Ali imala sam sastanak s odvjetnikom u vezi nekih posljednjih detalja oko prodaje stare tvrtke. Hodala sam rivaom, onim čudesnim promenade pored mora gdje se Splićani šeću navečer, gdje turisti jedu skupi sladoled, gdje se život grada odvija u svom punom, bučnom, autentičnom sjaju. I onda sam je uro. Lucija, moja kći. Hodala je prema meni s druge strane, ali nije me primijetila. Bila je zagledana u mobitel, prste leteći preko zaslona, vjerojatno šaljući poruke
ili scrollajući netko socmedi feed. Nosila je onu bijelu ljetnju haljinu koju sam joj kupila za prošli rođendan. Sjećam se točno, 4.000 kuna u onom butik na Mejama. Rekla je da joj je najdraža haljina. Moj prvi instinkt bio je pozvati je, stisnuti je rukom, biti sretna vidjeti mi dijete. Ali nešto me zaustavilo. Možda je bilo to što ona nije gledala oko sebe. Nije tražila me makar i znala se često srećemo na rivi. Možda je bilo to što je prošlo 7 dana, a nije nazvala. Možda je bilo što sam suvreno svjesna, da u tom trenutku ona ne bi prepoznala je svoju majku, ako bi je vidjela. Ja sam postala dio pozadine njenog života. Toliko familijara da je nevižljiva. Umjesto toga, koraknula sam stranicu, prema jednoj od stupova što podržavaju arkade Dioklecijana palače. Sakrila sam se, osjećajući se apsurdno. 68-godišnja žena što se skriva od vlastite kćeri. Ali gledala sam. Lucija je prošla pored mene, možda 5 metara daleko. Mogla sam vidjeti detalje. Način na koji joj je kosa bila zavezana u onaj neuredan punđa koji je trenutno moderan, small narukvica na zapešću, nova, nisam je prije uro, čak i njen parfem, još uvijek onaj Chanel No, 5 koji joj ja kupujem svaki Božić jer je to jedini koji nosi. I onda je telefon zazvonila, Lucija ga je podigla odmah. Mama Mirjana, bok. Njen glas bio je veseo, topao, onaj ton koji pozna i ni Maitli jer je bio ton koji je nekad rezervirala za mene. Da, sve je potvrđeno. Restoran je rezerviran. Torta će biti spektakularna. Ne brini. Pobrinula sam se za sve. Ti samo dođi u toj divnoj halji i budi spremna biti kraljica večeri. Kraljica večeri. Za rođendan koji nije bio moj. Nastavila je govoriti dok je hodala dalje, njen glas postepeno nestajući u gradskoj buka. Ali already sam čula sve što sam trebala čuti. Trud. Ljubav. Organizacija. Sve stvari koje bi trebale biti za moju rođendansku proslavu bile su posvećene netko drugo. Stajala sam iza stupa s još nekoliko minuta, nakon što je nestala, pokušavajući razumjeti što osjećam. Bol? Da, bila je tu. Ali također. Određenje. Validation. Nisam bila paranoid, nisam bila pretjerano osjetljiva. Prioritet moga kćeri zaista bio je netko drugo. Kad sam se konačno pomaknula, noge su me nosile ne prema odvjetničkom uredu, već prema malom kafeu koji sam znala iz starih dana. Onaj gdje sam dolazila nakon dugih dana rada, gdje su kava i burek bili jeftini, gdje sam planirala kako će platiti račune i još uvijek imati ponešto za Lucijin novi školskog buk ili izlet. Vlasnik je bio isti, Petar, star Spličanin, čiji su brkovi bili sivi kad sam ga upoznala prije 20 godina i sad bili potpuno bijeli. Prepoznao je me odmah, unatoč mojim novim odjećama, novoj frizuri, novoj auri bogatstva. Iva, koliko godina? Njegov osmijeh bio je autentičan, nešto što je bilo sve rjeđe što se vislje penjalo socijalnim letvicama. Gdje si nestala? Nisi dolazila godinama. Život, rekla sam jednostavno, sjedajući na istu žičanu stolicu gdje sam sjedila 100 puta. Život se dogodio Petru. On je donese kavu, tursku, jaku, kako sam voljela. I sjeo preko od mene, ignorajući druge kupce. To je bio njegov način. Ako je poznavao nekoga daje, posvetio je vrijeme. Čujem priče, rekao je s tim lukavim bljeskom u očima. Ljudi govori o Iva Marić, koji je prodala tvrtku za Fortune. Je li istina? Ovisi o tome što ljudi zovu Fortune, rekla sam, ali sam se smijala. A je li istina da imaš vilu na Marijanu? Onaj veliko bijelo mjesto što se vidi s mora. Tako brzo se širi riči u Splitu. Možda sam bila previše optimistična misleći da mogu zadržati tajnu. Vila je moja, potvrdila sam. Bože! Petar se nagnuo nazad, zviždajući nisko. Iva, mala Iva što je dolazila ovdje s 15 kuna u džepu i naručivala najjeftiniju kavu. Sad imaš vilu s pogled. Život je puno stvari, ha? Jeste, složila sam se.
pijući kavu što je bila gorka i savršen. Puno stvari. I kćer, Lucija, kako je ona? Na pitanje sam zastala. Kako je Lucija? Dobro, pretpostavljam. Zaposlena. Udata. Majka. Sve stvari što sam sanjala za nju kad je bila dijete. Ali kako je naša relacija? Zauzeta, rekla sam konačno. Vrlo zauzeta. Petar me gledao dugo i vidio sam da razumije. Neke stvari ne treba objašnjavati ljudima koji već imaju decu, koji su živjeli dovoljno da vide kako obitelji funkcioniraju ili ne funkcioniraju. Kažu, rekao je polako, da naša deca ponekad zaborave što smo učinili za njih dok su rasli. Jednostavno zaborave, jer je sve bilo tako prirodno, tako uvijek tu. Kao zrak. Ne cijene zrak dok im ne ponestane. Mudar, rekla sam tiho. Ne mudar, samo star. Smiješio se, ali to nije doseglo njegove oči. Imam 3 sina. Jedan poziva svaki dan. Jedan poziva 1 put mjesečno. 1. Nisam ga vidio 2 godine. Tako ide. Sjedili smo u tišini nekoliko minuta, pijući našu kavu, gledajući kako grad živi oko nas. Turisti su prolazili s kamerama, mladi parovi držeći ruke, stari ljudi polako šetajući, svi s vlastitim priče, vlastite borbe, vlastiti razočarenja. Imam rođendan ubrzo, rekla sam možda bez razloga. Slavim veliki. Kol rođendan? 68. Ah, Petar je podigao svoju šalicu. Lijep dob, dovoljno star da bude mudar, mlada dovoljno da uživaj. Lucija planira nešto veliko. Pitanje je visilo između nas, innocent ali nonetheless sharp. Ne, rekla sam, ali ja planiram. Proslava u vili, 40 gostiju, katerer, cijeli spektakl. Njegova oči se zatvorile. Dobro, vrlo dobro. Pokazi im što imaš, Iva. Ljudi trebaju vidjeti ponekad. Posebno obitelj. Trebaju ga podsjetiti da nisi granted. Ustala sam da idem, ostavila sam 60 kuna na stol. Više nego trostruki cijena kave. Ali Petar je nije dirnuo. To nije potrebno, rekao je. Znam, ali želim. Iva, pozvao je me while sam izlazila. Ono što planiraj. Možda će biti malo uncomfortable. Možda će ljude učiniti osjećaju awkward. Ali ponekad, uncomfortable je ono što ljudi treba da budu. Da se bude. Klimnula sam, throat iznenada too tight za riječi, i izašla na rivu gdje sunce je bilo brilliant, gdje je život nastavilo, gdje moja kući hodala sat ranije misleći o nečem rođendanu drugog. Not even knowing njena majka bila tu, gledajući, shvaćajući. Hodala sam dugo te nakon tog nije going to sastanak s odvjetnikom, poslala mu poruku da reschedule, već samo hodajući. Kroz Dioklecijanova palaču, gdje Stones su bile 1000 godina star, di Marian Woods, gdje trees su činile shade od jutarnjeg sunca, konačno gore path, što je vodila do moje vile. Kad sam stigla, breathless i sweaty, ali emotionally purified na način, vila je bila welcomed sight. Moje mjesto. Moj sanktuari. Moj proof da sam više od što ljudi vidjeli. 10 dana. 9 sada, technically. 9 dana do truth come out. 9 dana do everyone learn. 9 dana. Mogla sam čekati. Dan 8. prije rođendana donio je nešto što nisam očekivala. Poruku od Marina, mog zeta. Nikada mi nije slao privatne poruke. Sva naša komunikacija odvijala se kroz Luciju ili u grupnim razgovorima. Bio je uljudan, ali distanciran. Onaj tip muškarca koji pozdravi svekrvu na obiteljskim okupljanjima, ali nikada ne traži dublju povezanost. I to je bilo u redu. Nisam očekivala ništa više. Ali evo poruke. Jutros u 8 sati. Iva, znam da ovo možda nije moje mjesto, ali moram reći, primio sam pozivnicu za tvoj rođendan. Adresa. Nisam znao. Lucija nije znala. Trebamo razgovarati? Trebamo razgovarati. Kao da sam ja bila ta koja je nešto skrivala, nešto neprikladno. Kao da je trebao biti obaviješten o mojim financijskim odlukama, o tome gdje živim, kako živim. Nisam odmah odgovorila. Umjesto toga ustala sam i izašla na terasu
gdje je jutarnji zrak još bio svjež, prije nego što splitsko ljeto postane nepodnošljivo. Ptice su pjevale u borovima, zečice, crvenke, ponekad čak i sova koja ostaje u debljim granama tijekom dana. Moj vrtlar, mladi Ante, koji je došao 3 puta tjedno, već je bio dolje među lavandom. Pažljivo je škarice vodio između stabljika. Ovo je bio moj život sada. Vrtlari. Terase s pogledom. Izbor kada ću odgovoriti na poruku koja zahtijeva objašnjenje. Ali Marinova poruka otkrila je nešto važno. Lucija je potvrdi dolazak na rođendan, ali mu nije rekla gdje je. To znači... Što? Da je bila previše zauzeta da ga obavijesti? Da nije mislila da je važno? Ili, i ova misao se provukla poput zmije, da je neki dio nje bio posramljen što nije znala, pa je sakrila to neznanje čak i od svog muža. Vratila sam se unutra i uzela telefon. Vrijeme je bilo za određene strategije. Marine, dobro jutro. Razumijem tvoju zbunjenost. Vila je nova akvizicija, nešto što sam držala privatnim, dok se nisam potpuno useljena. Možda je vrijeme da svi razgovaramo, ali po mom rođendanu. Nadam se da ćeš doći. Bilo bi mi drago vidjeti te i Lovru. Pozdravi. Kratko. Pristojno. Davanje ništa, ali činim se razumnim. Savršeno. Poslala sam poruku i gotovo odmah telefon je zazvonio. Lucija. Naravno. Pustila sam da zvoni 3 puta prije nego što sam podigla. Zrelost. To pokazuje da nisam očajnički čekala njen poziv. Mama. Njen glas je bio kontroliran, ali oštro začuđen. Marin mi je upravo rekao da imaš vilu na Marjanu. Dobro jutro, Lucio. Kako si? Mama. Sada njen ton je bio onaj koji je koristila kada bi je kao dijete uhvatili u nečemu, zahtjevni, malo defenzivan. Zašto nisam znala da si se preselila? Zašto nismo znali? Zanimljivo pitanje. Zašto nisam rekla svojoj kćeri koja mi nije nazvala 3 mjeseca, osim da traži besplatno čuvanje djeteta, ili zajam koji nikada nije vraćen, da sam promijenila cijeli život? Nisam mislila da je hitno, rekla sam jednostavno. Bila si zauzeta. Nisam htjela opterećivati. Opterećivati? Gotovo sam mogla čuti kako joj čeljust pada. Mama, kupila si kuću, vilu, i to nije informacija koju dijele sa mnom. Kupila sam je prošle godine, rekla sam. I sada sam dozvolila malo stražnjem da uđe u moj glas. Odmah nakon što sam prodala tvrtku. Sjećaš li se? Kad sam ti rekla da sam prodala tvrtku, a ti si rekla super mama i promijenila temu jer si bila zauzeta planiranjem Lovrinog rođendana? Tišina. Duga, neugodna tišina, gdje sam mogla čuti koliko točno pogađam. Ja. Nisam mislila. Počela je. Znam da nisi mislila. Prekinula sam je, ali meko. Uvijek meko s Lucijom, čak i sada. I to je u redu. Imam rođendan uskoro. Znam da nemaš vremena doći, ali bila bi mi draga ako bi bar posjetila vilu nekad. Sada znaš gdje je. Naravno da dolazim na tvoj rođendan. Njen glas je sada bio glasan, gotovo defenzivan. Poslala sam RSVP. Poslala si, složila sam se. Nisam primila poziv ili pitanja o tome kako sam, ali primila sam RSVP. Hvala na tome. Još jedna tišina i ova je bila drugačija. Mogla sam gotovo osjetiti kako njene misli rade, kako pokušava odlučiti je li se osjeća krivom ili ljutitom, je li ona viktimka ili kriva strana. Mama, to nije fair. Bio sam zauzeta. Znaš kako je sa poslom i Lovrom i svekrvinim rođendanom, dodala sam tiho. Udah, oštar, brz udah s druge strane. Ti si ljuta zbog toga. Nije to bilo pitanje. Nisam ljuta, rekla sam. I bilo je istina. Ljutnja pretpostavlja očekivanje da će stvari biti drugačije. Ja više nemam ta očekivanja. Razočarana možda, ali ne ljuta. Mama, objašnjavala sam i razumjela sam, prekinula sam je ponovo. Lucio, ne želim raspravljati. Imam puno posla s planiranjem rođendana. Vidimo se tada, u redu. Biće lijepo. Mama, čekaj. Moram ići, draga. Katerer zove. Volim te.
Prekinula sam vezu prije nego što je mogla odgovoriti i moja ruka je drhtala samo malo. Samo malo. To je bio napredak. Sjela sam na sofu, onu bijelu kožnu koja je koštala više nego sav namještaj u mom starom stanu zajedno, i dopustila sebi trenutak slabosti. Samo trenutak. Zatvorila sam oči i pustila valove emocija da me preplate. Tuga, bijes, razočaranje, ali također snaga. Nova, nepoznata snaga. Telefon je vibrirao ponovo. Poruka od Lucije. Mama, žao mi je. Trebamo razgovarati. Trebamo razgovarati. Svi odjednom žele razgovarati. Ali gdje su bili svi ovi razgovori prošle godine? Gdje su bili kad sam sjedila sama u svom staru stanu, slaveći moj 67. rođendan s kupovnim čokoladnim tortom i rirans na televiziji? Izbrisala sam poruku bez odgovora i ustala. Ante je mahao s vrta, pokazujući na neki biljki. Vjerojatno pitanje o rezanju ili zalijevanju. Izašla sam vani, u sunce, u vruć zrak, što je već počinjao nositi onaj miris bora i mora i lavande. Gospođo Iva, pozvao je Ante, kada sam se približila. Ove ruže ovdje, vidite kako su lišće postaje žuto. Mislim da trebaju više željeza. 19-godišnji dječak što brine o mojim ružama. To je bilo slatko na način što me činilo da osjećam moju starost i moju snagu istovremeno. Što preporučuješ? Pitala sam. Ima dobro gnojivo u vrtnog centru, organsko, neće oštetiti druge biljke. Mogu kupiti danas? Kupi što god trebaš, rekla sam. I Ante, za rođendan sljedeći tjedan trebat ću da vrt izgleda spektakularno. Možeš ostati dodatne sate. Naravno, njegov osmijeh bio je širok i nekompliciran. Bit će najljepši vrt u Splitu, obećavam. Najljepši vrt u Splitu. Možda je bilo time, možda nije. Ali bilo je moj. I bilo je lijepo. I netko kao Ante, netko tko je radio za mene, ali također cijenio nešto što sam stvorila, ga je vidjelo i cijenilo. Vratila sam se u kuću i otvorila laptop. E-mail od Katarine. Iva, samo da potvrdim, fotografe ćemo imati od 18:30 da uhvati goste kako dolaze. Catering tim dolazi u 15:00 da setup. Glazbenici stižu u 18:00 za soundcheck. Jedna pitanja. Želite li da napravimo mala place cards za stolove ili slobodno sjedenje? Također, nekoliko ljudi su pitali za parking. Možda bi bilo dobro imati nekoga da pomaže s uputama. Key place cards. To implicira assigned seating, kontrolu nad tko sjedi gdje, tko razgovara s kim. Strategija. Katarina, napisala sam nazad, slobodna seating, ali možemo imati nekoliko reserved oznaka za specifične ljude. Objasnit ću tko kad dođem bliže datumu. I da za parking pomoć, možda 2 mladića s reflektirajućim prslucima. Profesionalan, ali pristupačan. Zatim sam dodala, također, je li moguće imati moment tijekom večeri gdje mogu reći nekoliko riječi? Ništa dug, 5 minuta možda, samo za hvale i. Možda mala priča. Mala priča. To je bilo eufemizam. Što sam zapravo planirala bile su riječ koje će redefinirati kako me ljudi vide. Riječi koje će objasniti, opravdati, otkriti. Ali to je bilo za kasnije. Sada, još bilo je 7 dana planiranja, 7 dana čekanja, 7 dana živjena u tom čudnom limbu između onoga što sam bila i onoga što ću postati u očima svih koji me poznaju. Moj telefon je vibrirao ponovo. Još jedna poruka od Lucije, ali nisam je otvarala. Ne još. Pustila sam da čeka. Pustila sam da se pere u vlastitoj nesigurnosti. To je bilo krutno, možda. Ali također je bilo pravedno. Išla sam gore, u moju spavaću sobu gdje su zavjese bile još zatvorene protiv jutarnje sunca. Legla sam na krevet. Ovaj put ne da spavam, već samo da ležim, da mislim, da planiram. Strop iznad bio je čist bijel, bez teksture, savršena prazna kanvas. Možda sam bila poput tog stropa, mislila sam. Godine i godine. Ljudi su me gledali i vidjeli ništa. Ili bar,
ništa posebno. Samo obična žena, obična majka, obična svekrva. Pozadina protiv koje su oni živjeli svoje zanimljive živote. Ali sada će vidjeti boje. Sada će vidjeti dizajn. Sada će shvatiti da kanvas nikada nije bila prazna. Samo nisu znali kako gledati. Zatvorila sam oči i dozvolila sebi to rijetko luksuz. Srednji dan odmor. Samo sat, rekla sam sebi. Samo sat prije nego što nastavim planiranje, prije nego što odgovorim Luciji, prije nego što se vratim u stvarnost čekanja najboljeg rođendana ili najgoreg, zavisno od perspektive, mog života. Ali sleep nije došao. Umjesto toga, memories. Sjećam se dana kada je Lucija rođena. To nije bilo u nekoj modernoj bolnici s privatne sobe i besplatnim šampanjcem, ne. Bilo je u starom KBC Split, u zajedničku sobu s 3 druge žene što su također čekale, njihovi stenjaji i plaći miješajući se s mojim. Ivica je bio vani, u čekaonici za očevi, tada nisu dozvoljavali muževe unutra. Nije bilo to moderno doba epidurala i birthing plans. 26 sati rada. 26 sati boli što je bila kao ništa što sam prije osjećaja, kao da me tijelo izdavalo, raspadalo se od unutra prema van. Babica, stara žena sa rukama što su bile čvrste, ali nježne, stalno je ponavljala: diši, Iva, samo diši, beba dolazi, beba dolazi. I onda, konačno, u 3 ujutro 12. lipnja 1981. Lucija je stigla. Mala, crvena, ljuta na svijet. Njen plač bio je najljepši zvuk što sam ikad čula. Djevojčica, babica je rekla, stavljajući je na moj trbuh, još pokrivena s birthing fluids, još connected na mene putem kord, što pulsirao. Zdrava djevojčica. Gledala sam je, ovo malo stvorenje što je izašlo iz mene, što je bilo dio mene, ali također odvojeno, vlastita osoba već, i osjetila sam ljubav što je bila tako intenzivna da me činila fizički bolovala. Ljubav što je bila kao ništa što literature opisuje, što je bila primitivna i divlja i protektivna način što je graničilo s luđačkom. Volim te, šapnula sam ovoj krvavoj, plačljivoj bebi. Volim te toliko. Učinit ću sve za te. Obećavam. I držala sam to obećanje. Bože, kako sam ga držala. Kad je Ivica ostavio nas, Lucija je imala 10, stara dovoljno da razumije, ali mlada dovoljno da boli duboko. Radila sam svaki posao što sam mogla naći. Ujutro bila sam u tekstilnoj tvornici, ruke umorne od rada šivanje. Popodne čistila sam urede u centru grada. Navečer ponekad sam uzimala dodatne alteracije posao kod kuće, šivajući dok je Lucija spavala, moje oči bolovanje, ali ruke stalno pokretanje because stanarina neće čekati, računi neće čekati, Lucina školska ekskurzija neće čekati. Sjećam se jedne noći. Lucija je imala 13 ili 14 kad je tražila novu torbu. Sve njene prijateljice su imale te Adidas torbe, moderne i skupe. Bila je plačljiva oko toga, desperate na način što tinejdžeri jesu kad se osjećaju socijalno isključeni. Molim te, mama, plakala je. Svi ostali ju imaju. Biću jedina bez nje. Gledala sam je i vidjela moju vlastitu tinejdžersku nesigurnost odraženu nazad. Znala sam kako je to osjećati different, osjećati less than. Ali također sam znala da imam 800 kuna u mom računu i stanarina je bila 600. Sljedeći mjesec, rekla sam. Obećavam, sljedeći mjesec. Ali nije mogla čekati. Znala sam da ne može. Znala sam koliko je socijalna currency važna u tom dobu. Tako sam prodala moju majčinu zlatnu lančić, jedina stvar od vrijednosti što sam imala, jedina nasljedstvo od žene što sam voljela više od bilo koga. Evo, rekla sam sljedeći dan, dajući Luciji novce. Kupi svoju torbu. Njen osmijeh, Bože, njen osmijeh, bio je vrijan svega. Bacila mi se oko vrata, zahvaljujući mi beskrajno. I osjećala sam se dobro. Osjećala sam se kao dobra majka, kao da sam učinila pravu stvar. Ali nikad joj nisam rekla o lančiću. Nikad joj nisam rekla cijena. I sada,
Ležeći u ovom bedroom što vrijedi više od svega što sam possessed tijekom prve 40 godina mog života, pitala sam se, je li to bilo greška? Učiti je da stvari dolaze lako, da moja žrtva nije bila žrtva već jednostavno što majke rade. Možda sam trebala New Scientific pokazati cijene. Možda sam trebala reći, ova torba košta moje majčine lančić. Ova school trip košta 3 dana dodatnog rada. Ovaj tvoj nov laptop košta moja mogućnost ići zubaru ove godine. Ali nisam. Jer to je što mišljevi rade, zar ne? Štitimo svoju djecu od realnosti naših žrtava. Činimo sve glatko i lako za njih, nadajući se da će oni razumjeti jednog dana, cijeniti jednog dana. Osim što Lucija nikad nije. Ili možda jednostavno ne može, jer nikad nisam je naučila kako. Moje oči su bile mokre i mračila sam razlog. Nije bilo klimatizacija. Bilo je memory, bilo je regret, bilo je sveobuhvatno shvaćanje da možda, samo možda, dio ovo situacija je bio moj vlastiti krivica. Ali to nije značilo da ne zaslužujem više. To nije značilo da sada konačno nije bilo vrijeme pokazati world što sam capable of, što sam accomplished, tko sam stvarno. Phone je vibrirao ponovo. Još poruka, vjerojatno Lucija. Ali nisam provjeravala. Umjesto toga, ustala sam i prala lice u luxurious bračnoj kupaonici, sa tušem što imala 3 različite shower heads i ogledalo što bio podgrijavan, tako da nikad nije fogged. Gledala sam u ogledalo, moj lice, 68 godina star, sa lines što su govorili priče o smijanju i plakanju, o zabrinutosti i radosti. Nisam bila mlada beauty, ali nisam bila ni nevidljiva starica što drugi žele me vidjeti. Bila sam Iva Marić, owner of a successful business, owner of a 7 million euro villa, mother, da, ali također žena koja je izgradila empire iz ničega. I za 6 dana svi će to znati. Svi. Dan prije rođendana bio je kaos kontroliranog varijeteta. Katarinin tim je bio svagdje. Mlade ljude u crnim košulama i hlačama, pokretajući se efficiently through my house sa boxes of supplies, folding chairs, table linens, lighting equipment. Moja lijepa, mirna vila bila je transformirana u operational headquarters za event, što je already počela uzimati život vlastiti. Stolovi idu here. Katarina je dirigirala, pokazujući na terasu. String lights across overhead. Da, točno tako. Bars će biti u oba kraja, jedan za koktele, jedan za vina. Gledala sam iz doorway, feeling simultaneously excited i tužna. Ovo je bilo što sam željela, grand gesture, moment gdje I'd be center of attention, seen i cijenjeno. Ali također je bila last moment prije nego everything changed. Nakon sutra, nešto će biti different. Relationships će biti redefined. Truths će biti out. Iva? Katarina je pozvala. Možete provjeriti seating arrangement? Prošla sam vani where je imala diagram laid out. Reserved section je bio planirano near glavni stol, gdje bih ja sjedila. Imena na cards. Lucija, Marin, Little Lovro. Ivica, moj ex-husband. Mirjana, the svekrva, što je somehow trumped biological mother. Perfect, rekla sam, iako je riječ felt like ash na mom jeziku. Moj telefon je rung. Darko Petrović, jedan od mojih poslovnih partners from years ago. Iva, sutra je veliki dan. Njegov glas bio je warm, genuine. Moram priznati, bio sam shocked when prime invitation. Nisam znao da imaš. Pa, place like this. Held it private, rekla Sam smoothly. Željela sam biti sigurna prije nego share sa svijetom. Pametno, very pametno. Mogla sam čuti admiration u njegov glas. Ana i ja smo thrilled da dolazimo i imamo special gift za te, nešto što mislim you'll appreciate. Nakon što smo disconnected, sljedeći poziv je došao. I sljedeći. I sljedeći. Svi moji guests, apparently, imali su suddenly realized oni nestvarno znali their hostess as well as mišljali. Ali jedan poziv nije došao. Lucija nije nazvala.
Prošlo je 3 dana od naš awkward phone conversation. Ona je slala few texts. Safe, generic things like vidimo se sutra i Lovro je excited. Ali nije tražila razgovor. Nije pitala questions što sam znala mora biti burning na njen um. Možda je bila scared. Možda je bila embarrassed. Možda jednostavno nije znala što reći. Ili možda, i ovaj thought je bio most painful, nije really cared enough to find out. Gospođu Iva? Mladi waiter je appeared stray od sample kanapes. Šef želi da probate ove prije sutra. Bile su beautiful tiny stvari. Pršut wrapped around smokava, marinirani oktopus sa cherry tomato, bruschetta sa local cheese. Svaki je bio artwork, deliciousness compressed into single bite. Excellent, rekla sam nakon tasting. Šef ima perfect touch. On će biti thrilled, waiter je smiled. Kaže da je honor raditi sa someone tko appreciate quality food. Someone tko appreciate quality. That je bio key, wasn't it? Ne samo imati quality stvari, već appreciate ih, razumjeti their value. Learn through godin doing without. Godin choosing between food ili clothes. Godine knowing exact price svega. Lucija nikad nije learned that. Kako bi mogla? Givao sam joj everything prije nego bi pitala, protected joj from svaki financial worry. I sada, suočena sa evidence mojeg wealth, nije znala kako procesit, jer nikad je razumjela poverty what came prije. Gospođu Iva, Ante je appeared. Garden shears u rukama. Vrt je ready. Želite li pogledati? Pratila sam ga vani, gdje je afternoon sunce je bacalo golden svjetlo across svaku carefully tended biljku. Ruže bile su perfect, their petals opened just right. Lavanda je swayed u breeze, releasing that distinctive scent. Čak i gras je bila trimmed sa precision lines. Ante, ovo je. Zaustavila sam, throat tight. Ovo je beautiful. Hvala. On je flushed sa pleasure. Za vas, gospođu Iva. Znao sam da mora biti special. 19 godina old, i on je understood što značilo care about nešto. Put effort, you make it beautiful. 19. I treated me sa više respect than moja vlastita 42-year-old kači. Život je bio full ironies. Evening je donio cooling temperature i finally, momentary quiet. Katarin tim je otišao, promising vraćanje u crack dawn. Kuća je bila postavljena, ready. Sve što je ostalo bilo je wait. Sjedila sam na terasu sa glas pošip vino, nešto light, crisp, perfect za warm evening. Grad ispod bio twinkling sa lights, boats u harbor reflecting moon. Distant zvuk music from neki restaurant ili bar na promenad. Ovo je bila my life now. This view, this peace, this solitude was just somehow both beautiful, I lonely. Phone je vibrirao. Message od Lucija, konačno. Mama, ne mogu spavati. Trebamo razgovarati prije sutra. Možemo? Gledala sam message long time. Part od me želela je say yes, explain everything, make it easy za njoj. Ali larger part što je bila hurt i tired i done with always making everything easy, typed back, sutra, Lucija, sve će make sense sutra. I pressed send prije nego could change my mind. Because sutra wasn't just moj rođendan. Sutra je bilo dan otkrića, dan istine. Dan where everyone, ali especially my daughter, would see me differently. I sam ready. Konačno, after sve godine waiting, žrtvujući, being background character u everyone else's story. Sam ready bit seen. Dan mog rođendana započeo je apsurdno lijepo. Sunce je izašlo u perfektnom clear sky. Ocean je bio kao staklo, temperatura je bila ideal, toplo ali ne previše hot. Sa gentle breeze, što je obećavao comfortable evening. Čak i weather gods, izgleda, odlučili su cooperate. Probudila sam se u 6 am, iako bih mogla spavati longer. Ali nervozna energija, anticipation, fear, excitement, sve mixed together, pulled me iz bed.
Obukla sam simple white linen robe i izašla na terasu, where jutarnji sunce već painting everything u soft golden hues. 68 years old today. Još jedna godina older. Još jedan year, gdje death dolazi slightly bliže. Morbid thought za rođendan jutro možda, ali također honest jedan. At my age, started counting what time ostalo, started prioritizing differently. I to je zašto ovo večer bila važna. Ne samo za pokazati others, već za myself. Proof da still mattered, da still mogla make impact, da još uvijek nisam samo waiting za kraj. Dobro jutro i sretan rođendan. Katarina je appeared u 7 a.m., already energized, clipboard u hand. Tim dolazi u 8. Imamo nekoliko dodatno things za setup, ali u general sve je na track. Provela sam jutro fluktuirajući between watching preparations i pokušavajući distract myself. Shower je bila long, letting hot water relaxi muscles što bile tenser, nego realizirala. Outfit choice je bila tricky. Htjela sam izgledati elegant, ali ne overdone. Confident, ali ne arrogant. Konačno odabrala sam dark navy blue designer haljina, što flattered moj figure without screaming expensive, paired sa simple pearl naušnice i matching bracelet. Hair je bila styled u soft waves. Makeup je bila natural ali polished. At ogleda, barely recognized myself. Ne jer izgledao drastično different, već jer expression mog lajca je bila something novo. Determined. Peaceful. Ready. At 2 p.m. započela sam receiving birthday calls. Prijatelji, former colleagues, distant relatives. Svaki poziv osjećala sam slight guilt. Oni coming večeras. Expecting celebracije, not realizing bili walking u family drama what was about unfold. Ali nije bila drama. Defended sam myself mentally. Bila je clarity. Truth telling. Boundary setting. At 4 p.m. phone je rang opet. Lucija. Mama, where si? Pokušavala sam call već par sati. Njen glas je bio tight, stressed. Ovdje sam, Lucio, na kuća, preparing za večer. Na kuća, ponovila je. Still ne mogu vjerovati. Mama, moram pitati, gdje si dobila money za sve ovo? Čekala sam this question. Actually surprised je take ovako long da dođe. Lucio, everything će biti explained večeras. I promise. Ali mama. Lucio. Bila sam firm but not harsh. Moraš trust me. Došla sam ovako far na moj život. Mislim zaslužujem benefit of doubt. Vidimo se večeras, da? Silence. Then small. Da, mama. Vidimo se. After call ended, sat still a moment. Part of me wanted call back. Explain right now. Make it easier. But no. Years of making everything easier. Years of prioritizing everyone else's comfort over Moja's own needs. Those years were done. At 5:30 p.m. počela se oblačiti. Navy haljina fitted perfectly, hugging curves ali ne too tight. Pearls catched light. Shoes, elegant heels what weren't too high. 68-year-old knees ima limits. Completed look. At 6 p.m., first guest be arriving za cocktails pre-gia dinner at 8. Gledala sam clock, watching minuti tick away, feeling kao actress prije otvaranja night. Eva? Katarina je tapped on bedroom door. First guests arrived. Are you ready? Was I ready? Za što se spremala? Za party? Za confrontation? Za final pokazanje of what moj život postao? Ustala sam. Uzela jedan last look u mirror. Žena what gledala back nije bila scared old woman. Bila je survivor, fighter, builder. Ready, rekla sam. A bila sam. Idući prema niza, mogla sam already hear voices. Laughter, conversation, clinking glasses. Moj party starting without me, life continuing as always did. Ali večeras, život će change. I sam ready za that change. Whatever it brought. First guests what? Vidjela sam bila Ana Lučić, moja prijateljica from early business days, i njen muž Tomislav. Iva. Ana je praktički trčala prema meni, arms outstretched. Sretan rođendan ljubavi i... Bože moj,
ova place. Zašto nisi told us? Njenja embrace je bio warm, genuine. Ana je bila jedan od few ljudi what supported me kada sam start up my business. Actually invested moj vlastiti money when everyone else said ne. Wanted držati private dok nisam bila settled. Rekla sam smoothly, already practiced u ovu odgovor. Well, Tomislav je gesticulated around. Ti certainly settled. Ova view alone mora biti worth fortune. Other guests počeli arriving u steadily stream. Darko Petrović sa supruga Helena, both dressed impeccably, both openly gawking at property. Moje former employees from textile company, now scattered u various industries ali still maintaining connections. Neighbors from Stari building what once lived ao, their faces showed clear shock at transition from Moj Stari modest apartment to Ovo. Svaki arrival brought similar reactions. Initial joy, then confusion, zatim open shock as took you surroundings. I greeted everyone graciously, accepting birthday wishes, deflecting questions about how, when, sa promises od later, svi will be explained. At 7 p.m., they arrived. Lucija, Marin i Lovro. Vidjela sam ih prije nego što oni vidjeli me. Valet je parkirao njihov automobil, Audi, relativno nov, vjerojatno list, i trio je izašao. Lucija je nosila haljinu što nikad prije vidjela. Crvena, fitted, clearly new I expensive. Marin je bio u dark suit what fitted him perfectly. A Lovro, moj unuk, izgledao je adorable u malom button-up shirt i tiny bow tie. Gledala sam ih dok su walked up pristupnu stazu. Gledala kako Lucija je heads kept swiveling, uzimajući u property. Mogla sam si exact moment kada realizirala scope of what gledala. Njen korak je faltered, ruka flew to moj mouth i okrenula se prema Marin sa expression što je bila half shock, half. Što? Ljutnja, sram, confusion. Idući prema njih felt like walking underwater. Everything slow, distorted, heavy. Mama. Lovro je vidjela mi first i trčao prema meni, arm outstretched. Bako, sretan rođendan. Kleknula sam, knees protesting ali ignorirajući bolu, i grlio him tight. 5 years old, smelling of dječji šampon i neki candy vjerojatno skriven u pocket. Pure, unconditional, uncomplicated. Hvala moj dragi, whispered u njegov ear. Tako sam sretna što si hire. Lucija i Marin approached slower. Lucia's face je bila carefully blank, that practiced expression what used kada pokušavala hide emotions. Marin izgledao simply uncomfortable, kao čovjek što znao je walking u situation beyond njegovog razumijevanja. Mama. Lucia's voice je bila tight. Ovo je. Nisam. Zašto nisi? Zastala je, unable dovršiti bilo koji thought. Sretan rođendan Iva. Marin je jumped in, extending hands za awkward handshake. Vila je impresivna. Hvala što ste došli, rekla sam, keeping moj ton warm ali neutral. Piće? Hrana? Molim vas, feel free explore. Mama, moram, started Lucia. Later, prekinula sam gently. Večeras je za celebrating. Later možemo talk. Lovro je already distracted by ostal children koji arrived sa parents, neighborhood kids at other wealthy families Marianne. Watched him run towards them, purely happy, unaware of tension što crackling between adults. Lucia watched him too, then turned back to me. Mama, ne mogu just pretend. Lucia. This time Moji voice carried edge. Molim te, ne sad, ne here. Something u moj tone, možda firmness, možda exhaustion, možda simply finality, silenced her. She nodded stiffly. Uzela Marin's arm. I moved prema bar area, where server immediately offered champagne. Watching them walk away felt both relieving and heartbreaking. Moj kući. Žena što jednom je bila everything to me, what still je, u many ways. Ali also žena what somehow becomes stranger. Eva? Katarina G appeared at Moj elbow. Everything okay? Savršeno? Lagala sam smoothly. Samo family catching up. At 7:30, još jedan arrival caused stir.
Ivica, Moja's ex-husband, appeared u doorway. Hadn't see him u. Koliko? 3 godina? Maybe 4? Looked older. Hairline receding more, stomach slightly bigger, lines deeper around eyes. Ali still carried himself so that same self-assured manner, što once found attractive, later found infuriating. Eva approached me to something almost like caution. Sretan rođendan. Ivica. Vala what came. We stood awkwardly a moment. Što says to person što once promised everything, then left kada stvari got hard. Što says to father svoje dijete, što I barely contributed but somehow still held place u family gatherings. Nisam expected, gestured around. All of this. When did you? Nekoliko years ago, rekla sam vaguely. After built business, sold it, made some smart investments. His face flickered. Envy, regret, respect, hard to tell. Impressive, konačno rekao. T always were smart with money. Smarter than me, certainly. This acknowledgement, possibly first time ever admitting izabrala superior at something, felt both validating and hollow. Too late. Decades too late. Enjoy party, rekla sam dismissively. Barjatamo, food will be served shortly. As walked away, heard Lucia's voice. Tata, jesili video sam, his low response. Tvoja majka je full of surprises. Surprises? That Jadan way put it. At 8 p.m. exactly, Katerina signaled lights dimmed slightly. Waiters began directing people towards dining area on terrasa, where tables bili arranged elegant semicircle, all facing panoramic view od split I more beyond. Gospodju Eva, young waiter approached. Tvoje umjesto je here. Led me to central table, slightly elevated, perfectly positioned tako. Everyone could see me, Ija could see everyone. This jabila moment. The setup što planned, scene što organized. Everyone sitting, looking around, slowly realizing this nije običan party. Took moj seat. Lucia bila placed to my desno, Marin beyond her, Lovro restless between them. Na lijevo, intention empty chairs, symbolic možda, ili simply coincidence of seating arrangement. Ana Lucic caught moj eye from across nachin I raised her glass, silent toast. Smiled back, grateful za at least jedan person što seemed simply happy za me, no complications. Katarina appeared sa microphone. Gosti, molim pazite. Conversations gradual quieted. All oči turned towards me. Prije nego rozpočnemo dinner, Katarina continued. Gospođa Iva Marić želila bi reći nekoliko riječi. This nije bila planned. At least, Katarina didn't know bila planned. But handed me microphone anyway, trusting ja knew što ja činila. Stood up, feeling weight at all those gazes. Lucia looked terrified. Ivica looked curious. Marin looked confused. Ostali looked expectant, waiting za traditional birthday speech. Thanks za coming. Appreciate support, pleasantries. Ali to nije što ja planirala say. Hvala svima što same večeras. Started, voice steady, despite heart pounding. Znači mnogo share ovaj birthday sa you all. Pause. Breathe. Mnogi od you are likely wondering about. Sve of this. Gesturirala around villa. Wondering kada happened, kako happened, zašto didn't tell anyone. Could see heads nodding. Lucia je stisnula napkinu her ruke. Before objašnjavam, želim tel kratka priča. About žena što ima spent her cijeli život giving. Giving time, giving money, giving energy, giving love. Always assuming that people oko her will, maybe ne return equally, ali at least. See. Acknowledge. Remember. Lucia's face je bila postajala pale. Ova žena worked try jobs to pay a daughter's education. Prodala family jewelry, to buy daughter's first mobile phone. Sacrifice dental work to afford daughter's wedding. Could see people glancing prema Lucia now. She je bila staring at plate, ne daring look up. I when ovai žena finally built nešto of her own.
after 40 years žrtvovanja. Znate što se dogodilo? Paused, letting pitanje hang. Her daughter forgot her rođendan. Ne cancelled at zadnje minute. Zaboravila. Because svekrva's birthday bila more important. Silence. Complete, total silence. Even vjetar seemed stopped. Lucia je bila crying now, tears streaming down lights. Marin looked stricken, ne knowing gdje look. Ivica, surprisingly, looked down, možda seeing himself u ovu priču također. Ne govorim this out of cruelty, continued, softer now. Govorim žer. Because sometimes people need wake-up call. Need reminder to background characters you their lives, mothers, fathers, quiet supporters, are actually real people. Sa feelings, sa worth, sa vlastitim accomplishments. Set microphone down. Wasn't finished talking. Ali needed moment. Hands trembling now. Adrenaline, emotion. Ali both. So tonight. Picked up microphone again. Želim introduce yourself to person većina od you ne truly poznajete. Moje ime je Iva Marić. Sam 68 years old. Built successful textile i design business from apsolutno ništa. Prodala it za amount što omogućila me retire comfortably. Kupila ovu vilu, vrijednosti 7 million euros, sa vlastit earnings. Let that broj sink, Vidjela calculating looks, impressed nods, few oki widening you surprise. Sam također majka, grandmother, bivša žena, prijateljica, ali prije svega. Sam osoba, person što is tired of being nevidljiv, tired of being taken for granted. Looked directly at Lucia now. I love my daughter. Never will stop loving her. Ali također. Also deserve biti loved back. Deserve biti seen. Deserve biti priority ponekad. Not always, just ponekad. Lucia je bila full sobbing now, pokušavajući quiet, ali ne succeeding. Guests looked uncomfortable, some sympathetic towards me, some towards her, most just uncertain kako react. So tonight, finished, voice breaking slightly, celebrating, ne just rođendan, celebrating fact that still here, still standing, still capable of surprising people, celebrating all godine hard rada što nikad saw, celebrating fact da deserve celebration. Put microphone down for final time, I sat. Tishina trahala maybe 10 seconds, felt like eternity. Prije Anna started clapping. Slowly others joined. Not everyone. Neka looked too uncomfortable. Ali enough. Lucia stood abruptly, knocking over her wineglass. Red liquid spilled across Biheli tablecloth like blood. Mama! Her voice choked. Mama! Not now, Lucia said firmly. Please, sit, Jadaimo, talk later. But she nishiadala. Instead, turned I fled. Ran, actually, heels clicking against stone terrasa, towards house inside. Marine looked at me, helpless. Ja trebam. Go, told him. Lovro može ostati. One od servers will watch him. He stood, following after Lucia. Lovro, confused. Started say something. Aliana's husband Tomislav distracted him Sapricha about boat trip. Service started despite drama. Waiters professional, bringing out first course cow to nothing happened. People slowly started talking again, pretending normalcy. Ali, everything changed. Could feel it. Weighted my words hanging over party like cloud. Some people inspired, some uncomfortable, some judging. Ne cared. For first put you 40+ years at being mother. Put moi feelings first. Told truth. Established boundaries. I felt simultaneously empowered I gutted. Vindicated I guilty. Right I wrong. Complex. Like sve stvari worth doing. After Modgover, party continued Alice a different energy. Subdued. Thoughtful. People came to me you waves. Some za congratulate courage. Some offering sympathy. Some just confused. Ana Lucic bila one od first. Satu chair Lucia napustila, uzimajući moj hand. Iva, she said quietly. That took incredible snage. Znam ne bilo easy.
Wasn't meant biti easy, replied. Trebalo biti true. She'll come around, Anna continued. Lucia, once shock wears off, she'll understand. Wanted vjerovati that. Desperately wanted vjerovati. Ali parted me wondered, hochili. Or should this create chasm nikad can be bridged? Darko Petrovich approached next, carrying beautifully wrapped box. Eva, before anything else, he gestured around. Želim se, proud Sam, you built everything sanishta. That's... He gestured helplessly. That's rare, special. Hvala Darko. He held out box. Smo brought nešto. Hoping do justice your new, status. Inside box bila photograph, framed, professional, from years ago when first started business together. Younger me, smiling, standing in front of tiny storefront, što became empire. Behind glass, engraved plaqueta. To Eva Maric, builder, visionary, inspiration. Throat tightened. Darko, ovo je? True, finished firmly. Sve true. Other gifts pochily arriving. Jewelry, art, expensive vina. People not brought these things expecting grand villa, brought them genuinely believing deserve quality. Around 9:30, Marine returned, alone. Jaya Lucia, pitala immediately. Ukar, crying, nil come back inside. I Lovro, playing sa other Jaka, happy as ever. Valabogu oblivious to adult drama. We stood awkwardly. Never had private conversation with Marin. All our interaxia filtered through Lucia. Eva, he started carefully. Understand you're hurt. I do. Ali. Way I what? Cut him off. Što, told truth, established boundaries, asked for minimum respect? No, shook his head. That's nishtu I meant. Just public forum. You front of everyone. She's humiliated. I've been humiliated for years, said coldly. Quietly. Privately. No one noticed. Maybe public is only nachin people actually pay attention. Hine had answer to that. Look, softened slightly. Najelim war with my daughter. Jelim relationship, real one, where I'm not just bank account or babysitter, where actually matter. You do matter, insisted. She loves you. Does she? The question slipped out before could stop it. Or does she love idea of me? The mama što always says da, always give Novak, never complain. Because that Iva gone. Marine looked uncomfortable. Should talk to her. Both trebate talk. Later, agreed. Kada Smirena, kada I'm Smirena. Not tonight. He nodded, returned outside. Could see him through window. Going to car, Gija Lucia presumably still crying. Parted me wanted each also. Comfort her, explain better, make it okay. But that part, that automatic maternal instinct to fix everything, had to be resisted. She needed sit with discomfort, needed face fact that actions have consequences, even towards mothers, especially towards mothers. Party wound down around 11 p.m. Guests started leaving, Svaki stopping to thank me, Nikki adding dodatne comment about speech, about courage, about understanding. By midnight, only remaining people were catering team cleaning up. Sat na terasa steps, heels kicked off, nursing final glass vina. Long night, Katarina commented, sitting beside me. Longest, agreed. Worth it? Considered pitanja. Was it? Postigla what wanted. Showed everyone who am. What accomplished. Established boundaries. Made point. But at what cost? Daughter crying Ukar. Relationship possibly irreparably damaged. Public spectacle that she gossiped about for months. Don't know yet. Finally answered honestly. Pitaj me later. Katarina smiled. Fair enough. By Nachin, bar bill alone came to 40,000 kuna. People were nervous drinking. Laughed despite everything. Good. They earned it enduring my drama. Wasn't drama, Katarina corrected. Was honest. Different thing. After she left,
Sat alone for long vrem. City below slowly going dark, only few lights remaining. Somewhere out there, Lucia J. also awake probably, thinking, processing. Part me regretted speech. Harsh public notchin of truth-telling felt cruel now, aftermath. Could have told her privat no? Explained gently, given chance to save face. But then again. Had tried gentle, tried understanding, tried waiting for her to notice, to ask, to care. Years of trying resulted forgotten birthday, prioritization of svekrve. Sometimes gentle knees enough. Sometimes need forge hammer truth to break through. Phone vibrated. Text od Lucia. Mama, please. Sen razgovaramo? Tomorrow? Just nas two? Stared at poruka long time prije odgovora. Tomorrow. 2 p.m. Here. Dođi sama. Send. Done. Tomorrow be di dan. Day of reckoning, konverzacija što će odrediti future our relationship, if any relationship left. But tonight? Tonight I'd told truth. Established worth. Demanded respect. I bio 68 years old. For perhaps first time life. Put myself first. And if that chinila me selfish bad mother, ili cruel. Well, could live so that. Konačno. Sleep didn't dolaziti easily that noche. Lay u bed staring na strop, replaying speech over I preko u mind. Lucia's face, shock, bowl, humiliation. Other guests' reactions, some supportive, some uncomfortable, some clearly disapproving. Had I gone too far? Question plagued me Craw's dark hours. By 3 a.m., nearly convinced should call Lucia immediately, apologize, take a svay back. But then remembered years of being overlooked, forgotten rođendan, prioritization od svekrve, assumption that always be available, understanding, giving. No. Didn't gone too far. Moja just far enough. Finally dozed off around 4:30 a.m., falling fitful sleep puni snovi od Lucia as dihete. Sweet. Loving. Uncomplicated. Woke at 8 a.m. feeling exhausted. Emotionally drained. Ali also strangely light. Like heavy turret had been lifted, even if didn't know yet što consequences bb. Katarina's team returned 9 a.m. for cleanup. Villa, which Jabila transformed for party, gradually returned to normalcy. Tables removed, lights taken down, rented items packed away. By noon, sve trace od last night event je gone except for lingering scent of flowers, a few stray champagne flutes overlooked. Eva? Katarina knocked na door of moja study gdje je bila hiding out. Finished. Final invoice your email, ali ne rush. Znamo bili. Intenzivan evening. Hvala Katarina. For everything. Bilo savršeno. Was it? Tilted njenu glavu. Perfect? Hrana, dekor. Organizacija. Yes. Emotional fallout? Shrugged. Time to tell. After she left, spent next hour preparing for Lucia's visit. Što želim say? How držim ground without being cruel? Balance između asserting worth I maintaining relationship? By 1:30 p.m., decided be best let Lucia govori first. Hear njenu perspective, feelings, thoughts. Then respond accordingly. At 1:58 p.m., characteristically 2 minutes early, doorbell rang. Walked to door slowly, heart pounding. This jayet. Conversation što će define sve going forward. Opened door. Lucia stood there, looking smaller somehow. Nija wearing makeup. Rare for her, usually impeccably groomed. Eyes billy red, swollen and crying. Wearing simple jeans t-shirt. No jewelry except wedding ring. Mama, a voice barely whisper. Doji, said, stepping aside. She entered slowly, looking around Villa as if seeing first time, which, uneki nachenje. Last night overwhelming stimulus, really vrame to process space itself. Coffee? Ponudila? Molim. Made us both kavu silence. Then vodije to terasa where jutarnia sun's is still pleasant, ne yet oppressively hot. Sat across od each other, not speaking, samo holding topli šalice I gledajući more. Finally, Lucia broke silence. Mama,
Started, stopped, started again. Ne znam where započeti. Počni anywhere, said gently. Bila sam. Devastated last noć, embarrassed, hurt, angry. Spoke without looking at me, eyes fixed na horizont. Felt like attacked me affront everyone knew. Exposed me as što? Loša kći. Nezahvalnu osobu? That wasn't intention. Please. Held up hand. Pusti me finish. Nodded. Had promised let her speak. Would hold to that. But then, continued, voice drtala. Drove home. Ne mogla sleep. Kept thinking about what said. About sve što said I forgotten. Neglected. Uzio for granted. Pause. Could see you struggling. Hands čvrsto oko šalice. I remembering, mama. Remembering sve što učinila for me. School tuition kept wonder kako afforded. New laptop kad mine broke before important examen. Money for apartment when graduated. Babysitting Lovru so I could work. All small things. Well, ni small. Ali things I just assumed. Uzeo as što mothers do. There što mothers do, said quietly, but still zaslužuju acknowledgement. Znam. Now finally looked at me, eyes filled tears. Znam to Sada. Maybe knew always. Aline really thought about it. You were just Tamo. Always there. Stable. Reliable. So much part pozadine of my life that zaboravila si actual person with feelings, needs, wants. Felt vlastiti tears building. This G what wanted. Recognition. Acknowledgement. Ali hearing it still hurt. Still revealed years odd pain. Rođendan. Lucia nastavila. Voice breaking. Your rođendan što forgot. Ne zaboravila. Deprioritized. Chose Mirjana's party over yours because seemed easier. Because Znala would understand. Because assumed always would. Set down kava, hands trembling too much držati steady. I sitting here now, continued, tears streaming freely. Trying remember Kata last truly asked about you. Not kako si što automatic ali actual questions. About your life, your feelings, your dreams. I cannot remember single time you last year. Maybe longer. Lucia? Ne, pusti mi finish. Wiped eyes with rukava. Need say sve. Need you razumiješ da. Da vidim sada. Vidim koliko sam bila selfish. Koliko sam uzela you for granted. I što hurt most je. Paused, struggling. Što hurt most je da I hurt you. Majku koju volim. Ženu što gave me everything. Sat u silence. Both crying now. Years od neizgovorenih stvari konačno between us. When saw ovu vilu, resumed after moment, first thought niđe bila happiness for you. Bila ljutnja. Ljutnja što kept secret, što ne told me. As if imala right kontrolirati your information, your life. As if existed samo to služiti mi. Ne misliš, ali misliš, mama. Maybe ne consciously, ali na some level, da. Treated you like appliance. Something što should always work, always be available, never need održavanje ili care. Ove riječi, brutal u their honesty, devastating u their accuracy, hung između nas. I želim promijenit, said firmly, looking directly at me now. Ne just say it, actually change. Want biti kći što zaslužuješ. Want biti person što sees you, cijeni you, prioritizes you. Wanted vjerovati. Desperately wanted. Ali've heard promises preje from others, seen initial enthusiasm fade to habitual neglect. Lucia spoke carefully. Appreciate what's saying. Truly. Ali moraš razumjeti. Can't just be promises. Mora biti consistent action. A if that action ne dolazi. Paused. If dolazi back to old patterns, neću samo assume razumijem. Neću samo accept it. Imam boundaries now. Imam worth što refusing zanemariti again. She nodded eagerly. Razumijem. I priprema show you, not samo words, will prove.
How? Asked directly. How will prove. She thought. Biting lip you concentration. Habit from childhood still carried. Phone call. Started slowly. Svaki tjedan. Berem one pravni conversation. Nie samo quick check-in. Gdzie actually pitaš about your life I čuješ answers. Okay. Visits. Continued. Barem twice mjesečno. Not when trebam pomoć. Just to provesti vrijeme. Možda coffee. Možda hrana. Možda just talking. All right. And matiti, hesitovla. And putting you calendar. Real calendar events. Your rođendan. Blocking whole dan. Mother's Day. Whole dan. Random dates throughout Godina. Lunch dates. Visit dates. Making you actual prioritet, need just afterthought. This specificity, planning visits, blocking vrame, touched me. Showed thought, intention. I'd like that, admitila. I također. Reached into torba, izvadila a small envelope. Wrote this last note. Couldn't sleep, so... Wrote. Opened envelopes with trembling fingers. Inside, handwritten letter, pages of it. Lucia's familiar script covering every površinu. Draga mama. Započela. Read silence while Lucia waited, anxious. Letter, bila everything wanted, čuti over years. Acknowledgement od sacrifices. Appreciation za support. Recognition od neglect. Apologies za hurt. Promises za future. Detailed, specific promises što showed genuine thought. Ali također. Također bila something else. Bila Lucia truly seeing me for prvi put. Not kao majka, ne kao background support, već kao Iva. Person sa vlastitih historija, vlastite struggles, vlastite triumphs. Wrote about memories didn't know remembered. Vremena kada caught me crying after particularly težak den work. Vremena kada videla mi counting novce worry prije paying računi. Vremena kada čula me na phone negotiating business deals you evening after thought sam asleep. You were watching, said softly when finished reading. Some, admitted. Nedovoljno. Ne paying real pažnju. Ali, some things. Stayed sa me. I just never połączone them to actual persons sa actual feelings. You were just mama. Mythic figure što could handle anything. Not mythic, corrected. Just human. Human what loved you toliko da hid struggles. Maybe too much. Maybe, agreed. Ali također. Također my fault za ni asking. Za ne wanting see beyond image a perfect always capable mama. Silence settled again, but comfortable now. Understanding beginning form is među nas. Lucia, said after long moment. Asking's a second chance, je veliki. I'm nesigurna mogu give that bez reservation. Trust broken takes vrijeme rebuild. Znam, quickly acknowledged. Ni expecting everything okay odma. Just asking's opportunity try. Opportunity prove. Considered carefully. Could say ne. Održati boundaries so firmly što ostavljam no prostor za hurt again. Safe choice. Ali također lonely choice. I unatoč sve, unatoč pain, unatoč years neglecta, still loved my daughter, still wanted relationship. Okay, said konačno. Chance. Ali Lucia, samo jedan. If patterns repeat, if promises fade, neću give another. Razumiješ? Razumijem, said solemnly. I neću waste it. Promise, mama, promise. Stood up, moved around table, embraced, long teshki, different od any obuchi before, not automatic mat,